Uspinjače iz Zagreba i seljaka iz Livna. Samo jedna napomena na početku, uspinjača u žutim, seljak u zeleno-bijelim dresovima. Čuli ste već u najavi Bože Sušeca da je ovaj prenos pratimo uz pomoć omladinske televizije, jedna bura u zagrebačkom medijskom prostoru, pojavile su se i nove televizije i jedna od tih, zapravo prva nezavisna televizijska stanica je omladinska televizija i ovdje uz mene je i moj kolega Nenad Pavlica, komentator omladinske televizije koji je ovaj turnir pratio od samog početka i komentirao od samog početka natjecanja ovdje u Kutiji Šibica. I ja mislim da je najbolje da nas Nenad odmah nakon ove šanse Miće Martića za uspinjaču, da nas Nenad uvede u dosadašnji tog turnira kako je bilo u ova 2 dana do sada. Prvo bih pozdravio sve gledaoce u Jugoslaviji koji gledaju, kako smo obavješteni, ovaj prenos. A zahvalio bih se ispred omladinske televizije što su nam kolege s naše velike televizije, naša velika braća s HTV-a, omogućili da se i mi pojavimo za područje Jugoslavije. Treće prvenstvo Jugoslavije organizirano je ovdje u Zagrebu, moramo reći fantastično, bili su svi prvaci svih republika i na kraju... I pokrajina, naravno. Odigrane su već utakmice za 7. i 8. mjesto. Igrali su Rudari iz Titove Mitrovice i Mala Varoš iz Prilepa koji su bili najslabiji ovdje, a ovo što vidite na ekranu su sigurno 2 najjače ekipe na ovom trećem prvenstvu Jugoslavije i to je repriza prošlogodišnjeg finala prvenstva Jugoslavije u malom nogometu kada su se isto tako sastale ekipe seljaka iz Livna i Uspinjače. Mislim da bi bilo dobro za sve vas koji niste iz Zagreba i koji ne pratite toliko mali nogomet da kažemo nekoliko riječi o Uspinjaču. Uspinjača je ove godine osvojila, odnosno prošle godine osvojila najveći malonogometni turnir u našoj zemlji, a i šire Kutiju Šibica, na kojoj je igrala i ekipa seljaka iz Livna, međutim oni su uspali. Vidjeli smo jednu priliku koju su imali i seljaci iz Livna. Kažem, Uspinjača je sigurno u zadnjih nekoliko godina naš najjači malonogometni sastav. Igrali su, najtrofejnija je naša malonogometna momčad, osnovana je u Zagrebu daleke 1983. Nešto kasnije registrirani su kao malonogometni klub, pobjednici su Superkupa Europe 88-89. u Budimpešti, prvak Jugoslavije za 89. pobjednik međunarodnih malonogometnih turnira u Rimu, Torinu, Anconi, Napulju, Aosti, Udinama, Vaterovu, Lebenu i tako dalje. A nedavno su u Španjolskoj predstavljali reprezentaciju Jugoslavije na turniru na kojem su igrali Španjolci, Nizozemci i Uspinjača kao reprezentacija Jugoslavije i osvojili su 2. mjesto. U finalu su izgubili od domaćina Španjolaca, što nije ni čudo s obzirom da u Španjolskoj ima preko 4000 registriranih malonogometnih klubova i puno više pažnje se posvećuje tom sportu, puno je popularniji nego ovdje kod nas. Ali treba reći isto tako još jedan veliki uspjeh Uspinjače. Oni su na tom turniru u Las Palmasu pobjedili službene prvake svijeta, reprezentaciju Nizozemske i time potvrdili i to drže za svoj najveći uspjeh. No da predstavimo i momčad seljaka iz Livna, uglavnom sve mladići koji nastupaju za Troglav, član međuopćinske lige, jedna mlada momčad i ovdje u Zagrebu. Brojni njihovi navijači, vođa te momčadi je Vinko Vukoja, da kažemo i sastav Dalibor Perković na vratima, zatim Ante Anić, Boro Matan, Marin Čorluka i Dario Dubnjak, to je početna postava i to je najbolji sastav seljaka iz Livna. Već u ovih prvih par minuta vidjeli ste da sa seljacima iz Livna nema šale. Oni su prvaci Bosne i Hercegovine, a vi znate da je prije njih Bosnom i Hercegovinom vladala ekipa isto tako iz Hercegovine, ekipa Mostarskih kiša, što potvrđuje da se u toj republici ipak najbolji mali nogomet igra još uvijek u Hercegovini. Da kažemo i to da ovaj susret, ovo finale vode Zdravko Jokić iz Beograda i Drago Poljak kao pomoćni sudac. Ovdje su susrete vodili isključivo savezni suci delegirani od sudačke organizacije Nogometnog saveza i to je pridonijelo kvaliteti ovog turnira. Nikakvih prigovora nije bilo ni na suđenje, ni na igru, a igra je zaista bila odlična, obilje golova, atraktivne utakmice, atraktivni potezi, jer igra se po Fifinim pravilima, 4 igrača u polju i golman. Kad smo kod
izobilja golova moramo spomenuti i golo razliku ekipe Uspinjače. Golo razlika je fantastična. U samo 3 utakmice dečki iz Uspinjače pobjedili su 18-7. Imali su problema sa ekipom iz Niša koja je vodila do prije nekoliko minuta prije kraja vodili su sa 2-1, a onda je Uspinjača ubacila u 5. brzinu i pobjedila sa 3-2. Uspinjače se to dogodilo i na Kutiji Šibica kada su 4 minute prije kraja protiv Galerije iz Osijeka gubili u polufinalu 2-0, a onda u 4 minute zabili 4 gola. Ali moramo pročitati i sastave Uspinjače. Na golu je sada Goričan Josip, čovjek koji je izvanredan malonogometni golman, ali ima problema sa ramenom, vrlo često mu se dogodi da mu rame iskoči i prava je šteta što ima tih zdravstvenih poteškoća, pa onda nije tako standardan golman, ali tu je drugi odličan golman Liplin Branko koji inače igra u Zagrebačkoj Lokomotivi. Tu je Zaimi Adem za kojeg ste svi vi koji pratite nogomet čuli. Martić Mićo isto iz Lokomotive, Čavka Dubravko koji igra u Zagrebačkoj Dubravi, Novak Mario, Popovski Duško, Pavlic Stjepan koji je proglašen za najboljeg igrača turnira Kutije Šibica i najboljeg strijelca, zabije 14 golova na tom turniru. Tu su još i Adamić Dejan, Miletić Nikica i Grubišić Jerko. Grubišić Jerko, moramo možda da spomenemo jedan njegov štos odličan iz Torina kada je sakrio loptu pod svoj dres. Prošetao se do gola, spustio loptu iz dresa na nogu i zabio gol, međutim dobije crveni karton jer je to, eto, po pravilima FIFA nije dozvoljeno. Momčad vode Boris Durlen, predsjednik, i Zdravko Brkljačić, tehnikor. Nenade, ja mislim da smo dali dovoljno informacija na samom početku i predlažem sada da se malo posvetimo i igri. Prve su minute, igra se 2 puta po 25 minuta. Jedan mali problem za nas ovdje na ovom prvenstvu, vrijeme se vodi za sudačkim stolom, da ne bi bilo puno taktiziranja, da momčadi ne bi imale uvidi, zaustavljale loptu, zadržavale igru i zbog toga na semaforu se samo vidi rezultat, a ne i vrijeme. Međutim, 2 puta po 25 minuta. Kutija Šibica u Zagrebu puna. Odazvali su se i ljubitelji malog nogometa. Šteta je, prava šteta što možda i Dom sportova nije bio u mogućnosti da ugosti malo nogometaša. Evo tog Stjepanog Pavlica. To je Stjepan Pavlic, najbolji strelac Kutije Šibica. Vidjeli ste, njemu je dosta jako malo prostora da bi ugrozio ozbiljno protivnički gol. To mislim, samo vam govori taj podatak da je zabio 14 golova. Još vjerojatno vas mnoge zanima kako to da se ekipa iz Livna baš zove Seljak iz Livna. Postoji jedna anegdota, u stvari istinita priča. To je jedan čovjek, evo Adema Zaimija. Adem Zaimi ide fenomenalni, Adem Zaimi, čiji brat Burim Zaimi igra sada u Australiji, i da je Burim ovdje koji je igrao za Uspinjaču dok je bio ovdje, bilo bi to strašan tandem i puno bi bili opasniji za ekipu Seljaka. U ekipi Uspinjača nema još braće Papić, fenomenalne braće Papić koji su oslonac, da kažemo, prvog napada Uspinjače, a nema ni sudija koji, eto, pravila ne dozvoljavaju da oni koji su profesionalci koji igraju u saveznim ligama u prvoj i drugoj ligi ne mogu igrati. Sud igra u Italiji Stjepan Pavlic, odlični Stjepan Pavlic i faul. I momčad Seljaka je također oslabljena ovdje u Zagrebu na nedavno završenom turniru Kutija Šibica. Za njih su igrali igrači nogometnog kluba Zagreb, Boro Perković i Niko Čeko, i jasno takva dva igrača nedostaju u ovoj momčadi. Momčadi koja je, rekao smo, mlada, međutim već 5 godina igraju u ovom sastavu i imaju dosta iskustva. Između ostalog, 7 puta su bili pobjednici turnira u Livnu, jednog turnira koje okuplja i najbolje momčadi iz Dalmacije, i u svakom slučaju i to je potvrda njihove kvalitete. Svi mi znamo kakav se mali nogomet igra u Dalmaciji, odličan mali nogomet. Dakle, da završimo onu priču o imenu, kako su Seljaci iz Livna dobili to ime. Priča kruži da je jedan čovjek iz Livna koji je bio niko i ništa otišao u Njemačku i naravno tamo se obogatio, zaradio dosta novaca, i kada se vratio rekao je evo 10.000 maraka, ali mi ćemo se zvati Seljaci, i tako se ekipa iz Livna zove Seljaci, ali njima to očito ne smeta, a vjerujem ni vam. Ne smeta im ni najmanje, a ono što su pokazivali ovih dana ovdje u Zagrebu u svakom slučaju je svjetski mali nogomet. Tako je, vrhunski mali nogomet. Evo sad vidimo ovdje Čavku Dubravka koji je bio u najvećem krugu za najboljeg igrača malog turnira Kutije Šibica. Nema zaboraviti da su nam tom, evo, stradali su i pehari. Dobro je da su samo pehari.
Evo našeg Štefa Baloga, isto komentatora omladinske televizije, svuda smo mi gdje god se čovjek okrene. Dakle, Dubravko Čavka koji je bio u najužem izboru za najboljeg igrača Kutije Šibica, nemojmo zaboraviti da su na Kutiji za Galeriju Osijek recimo igrali i Davor Šuker, Željko Petrović iz Dinama i još niz prvoligaških i drugoligaških igrača. Ekipa Galerije iz Osijeka je bila sastavljena gotovo od svih igrača, sve su bili igrači iz nogometnog kluba Osijek, na primjer. Ponovo jedan pokušaj Stjepana Pavlica, ali treba reći da je ovdje u Kutiji Šibica danas upravo ovo što je Nenad spomenuo. Tu su i Davor Šuker, vidjeli smo i Željka Petrovića i brojni drugi igrači Dinama, svi oni vole mali nogomet i redovito prate i sada jedan pokušaj Miće Martića, ali... Sjajni Mićo Martić. Odlično je to branio Dalibor Perković. Treba reći da je Vinko Vukoja, vođa momčadi seljaka iz Livna, posebno naglasio kvalitete Dalibora Perkovića, vrsnog vratara momčadi iz Livna. A kad smo kod Miće Martića, Mićo Martić je bio najbolji u utakmici trećeg kola kada je Uspinjača igrala protiv Ratara iz Titograda, izvanredne momčadi Ratara iz Titograda, tehnički vrlo potkovane, tehnički odlično organizirane ekipe, ali izgubili su od puno bolje Uspinjače. 5-1 i Mićo Martić je bio najbolji igrač na toj utakmici. Vidjeli ste sada i jedan pokušaj Marina Čorluke. Marin Čorluka inače je iz Gruda, svi ostali su Livnjaci i Marin Čorluka nastupa za nogometni klub Imotski. Sada je već prošlo negdje oko 12 minuta po našem satu ovog finalnog susreta za prvenstvo Jugoslavije, trećeg prvenstva Jugoslavije, ovdje u Zagrebačkoj Kutiji Šibica. Evo tog Stjepana Pavlica, pogledajte! Odlično Stjepan Pavlic, odlično za jedan potez prekratak. Tamo s desne strane Duvnjak, jedan od dvojice Duvnjaka, a ovo je Mario Čorluka, vrlo opasan, a na klupi je još uvijek Zvonimir Duvnjak, koji je vrlo opasan. Obratite pažnju, to je igrač sa brojem 10 u ekipi seljaka iz Livna. Vrlo opasan igrač i možemo slovno reći jedan od najboljih uz Marija Čorluka. Evo ga, baš se sada priprema ući u igru. Kod Uspinjače još uvijek standardna postava, Stjepan Pavlic u špici, tu je još i Mićo Martić, zatim Željko Popovski, vidjeli ste sada jedan pokušaj Pavlica, Martić i prilika za Čavku Pavlici. Ovo obično Stjepan Pavlic ne propušta. Najveća prilika u dosadašnjem toku utakmice ostaje 0:0. Biće to žuti karton za Duvnjaka, ne znam zašto. Pravila su ovakva, nova pravila, 3 žuta kartona i igrač mora 5 minuta van. Dakle, nema isključenja nakon 2 minute, nego nakon 3 žuta kartona. Evo, sada izlazi jedan Duvnjak, Dario Duvnjak, a ulazi taj drugi Zvonimir Duvnjak o kojem smo malo prije govorili. Dakle, kao što rekao Ivica, Stjepan Pavlic obično ne propušta ovakve prilike. Malo je otišao unazad od lopte, da se nagnuo na nju, ovo bi sigurno bio gol. Treba reći i to da momčad seljaka ne postiže mnogo golova, ali zbog toga i vrlo teško prima pogodke. Oni su imali teži put do ovog finala, ušli su u finale sa 4 boda. U prvom susretu protiv Surovine Branika iz Maribora igrali su nerješeno 2:2, pa zatim protiv Šida također 2:2, ali onda protiv, treba to isto reći, protiv slabe momčadi Rudara uvjerljiva visoka pobjeda 11:2 i zapravo su ušli na gol razliku, a momčad Surovine Branika sama si je kriva što nije ušla u finale. Vodili su u posljednjoj utakmici protiv Rudara 6:2 5 minuta prije kraja, onda je Rudar, taj najslabiji Rudar, izjednačio na 6:6. To je bio igrač sa brojem 6, Ante Anić. Sada je u igri, vidimo ovdje zadnjeg igrača u obrani Livnjaka, čuva Stjepana Pavlica, Krešo Tomislav. Evo Čavke, to je taj Dubravko Čavka, ali napravio je faul. Napravio je faul na Čorluki, Marinu, isto vrlo opasnom igraču, opasnom za gol protivnika, naravno. Moram reći da je Uspinjača nećemo reći vrlo lako, ali vrlo uvjerljivo došla do ovog finala. Iako je, kažem, imala problema sa ekipom iz Niša, koja je vrlo dobra, jedna solidna ekipa. Ali, kažem, izgubili su eto u zadnjih 5 minuta Uspinjača ubacila u 5. brzinu i pobjedila sa 3:2. Sada bez prekršaja gubi loptu Pavlic, Marin Čorluka.
i ponovo Dalibor Perković. Posljednji čovjek Krešo Tomislav, odnosno Tomislav Krešo u Pa obrani. sad vi pogodite šta mu ime, a šta prezime. Evo sada to opasno I drugo kod Čavke. Evo vidimo tu Andanić. lijevo sa brojem 10. Lopta Stiže je Mićo bila... Martić. Bila je evo lopta za Zvonimira Duvnjaka, ali nije došao do nje. Na sreću igrača Uspinjača, da došao, bilo bi to vrlo opasno. Evo se jedan prikš. Sada vidimo u obrani najstarijeg igrača i najiskusnijeg igrača Uspinjače. Doajena Uspinjače, Gorana Popovskog, on igra za njih čovjeka. Duška Popovski. Duška Popovski, dobro, ja nisam rekao Zoran Popovski. Duško Popovski je jedan od, pa sada bi čak mogli reći, najboljih igrača malog nogometa uopće u Jugoslaviji. 8 puta igrao je na najvećem turniru u finalu Kutije Šibica. 6 puta bio je pobjednik sa raznim momčadima. Mićo Martić, tamo za Stjepana Pavlica. Stjepan Pavlica pokušao okrenuti i prevariti Krešu Matana, ali nije to lako. Krešo Tomislav ima dugačke noge i može ih gurnuti uvijek tamo gdje treba, tamo gdje je lopta. Aut koji se u malom nogometu, kao što vidite, izvodi nogom. Izvuče ga Dubravko Čavka, igrač Zagrebačke Dubrave i malog nogometnog kluba Uspinjača iz Zagreba. Zagreb je ima još nekoliko izvanrednih malonogometnih ekipa, kao što su Plamen Grahorova, koja je u zadnjih nekoliko godina malo slabije gura. Da su tu bili i Tifani i ostale zagrebačke. Pa mogli bi se vratiti tamo negdje na početke zagrebačkog malog nogometa, ipak najuglednijeg i najorganiziranijeg u zemlji, treba to istaći, jer dugo već traje tradicija popularnog kegelbajsa, prvenstva Zagreba u malom nogometu, zatim jedna sjajna tradicija Kutije Šibica, pa turnir na Kraljevcu. Počele su tamo i momčadi poput Kušlanove, kasnije su se gasile, mijenjale imena i sjajan Leptir, pa spomenuli smo već Plamen Grahorovu, u posljednjih nekoliko godina bio je tu i Sanadu, sve momčadi koje su osvajale naslove i oduševljavale umjećem svojih igrača. Vratimo se malo u utakmici. Uspinjača ima više loptu u svojim nogama, opasnije je za gol. Livnjaci čekaju njihovu grešku, odnosno seljaci iz Livna, ekipa seljaka čeka grešku Uspinjače kako bi napravili jednu brzu kontru sa napred jednim brzim opasnim igračem Zvonimirom Duvnjakom, koji nosi broj 10, vjerojatno mu je uzor Zvonimir Boban, možda i dobije ime po njemu. Normalno kažem da se Ivica vratio malo dalje u povijest malog nogometa u Zagrebu, jer Ivica je stariji pa zna neke stvari koje ja ne znam. Bio je to Adem Zaimi koji je igrao i veliki nogomet, ali puno više uspjeha ima u ovom malom nogometu. Evo sada u igru ulazi Jerko, to je taj Jerko Grubišić kojeg smo spominjali, koji je izveo onu sjajan štos sa sakrivanjem loptom, lopte pod majicu, vidjet ćete, sjajan tehničar, kažu neki čak najbolji u ovoj ekipi Uspinjača. Najviše je naravno i na podu, najviše on meta faulova svojih protivnika. Sada Krešo, jedan prekršaj na Mići Martiću i prilika. Jerko Grubišić, ali malo je zakasnio Adem Zaimi. Ali ide vrlo brzo kontra. 1:0. To je taj Zvonimir Duvnjak. Uvijek tamo gdje treba, uvijek tamo gdje je prilika za gol. Opasni, najopasniji igrač seljaka iz Livna, Zvonimir Duvnjak i Mario Čorluka. Rekao je Nenad u prijenosu da seljak se pritajio, čeka. Uspinjača je favorit u ovom susretu, pokušavaju, imaju više loptu u nogama igrači Uspinjača, međutim vrlo sada smo vidjeli jedan dugo čekali igrači seljaka i uspjeli, a sada jedan tu sukob Zaimija i Bore Matana. Vidjet ćemo što će sada odlučiti sudac Zdravko Jokić. Biće to, ja mislim, 2 žuta kartona, bilo bi tako najpravednije. Bora Matan je udario s leđa Adema Zaimija, Adem Zaimi mu je vratio, ali to je normalno u športu, to se događa. Ali svi se oni vrlo dobro znaju sa svih turnira i sigurni smo da neće biti nikakvih težih ekscesa, mislim kao što ih nije ni bilo na ovom crveni karton za Adema Zaimija. To je velika šteta za ekipu Uspinjače. To će biti teško nadoknaditi takvog igrača, tako opasnog igrača kao što je Adem Zaimi.
Napravio je prekršaj zaista Boro Matan, međutim nije imao pravo Adem Zajmi uzvratiti udarac nakon što je Zdravko Jokić već dosudio prekršaj nad njim i zbog toga isključenje i sada veliki hendikep za uspinjaču. Evo vidite kako su suci rigorozni. Nema nikakvih koškanja, nema nikakvog udaranja bez lopte. Odmah je to bio crni karton. Možda malo prestrogo, možda je sudac osiromašio ovu utakmicu za jednog Adema, za Imija, za jednog odličnog malonogometnog majstora. Prava šteta, kažem, za vas, dragi gledalci, što ćete ostati uskraćeni za ovakvog jednog majstora kao što je Adem Zaimi. Vidjeli ste reakciju navijača iz Livna, jasno osmijeh radosti na njihovom licu. Dobro oni znaju tko je Adem Zajmi i što on sve može i ovakav razvoj situacije u svakom slučaju ide na ruku Seljaku. Da li je na pomolu, iako je još to rano reći, da li je na pomolu revanš za prošlogodišnji poraz u finalu? Kažem da, rano je govoriti, pogotovo kada se govori o uspinjači, jer uspinjača je rješavala i teže situacije u svoju korist. Evo, ostalo je još možda 2 do 3 minute do kraja poluvremena. Za uspinjaču vodstvo 1, čak i 2-0 ne predstavlja neki problem obično, ali kažem ekipa Livnjaka nije ni malo bezazlena i neiskusna. Pokušao je Čapka, a sada ide Dario Dubnjak. I jednu stvar smo zaboravili spomenuti, uspinjači će sada igrati 5 minuta sa igračem manje. Crveni karton, isključen je Zajmi, velikih i dugih 5 minuta s igračem manje za uspinjaču. I zbog toga vidjet ćete sada malo zadržavanje lopte, drži sada loptu Čapka, pokušao je kontru na Martića, ali u ovakvim prilikama, recimo da se turnir Kutije Šibica rješavao u ovakvim prilikama kada je jedna momčad imala igrača više. Velika prednost sada za Seljak. Udarac Marina Čorluke. Vrlo jak udarac ima Marin Čorluka i vrlo precizan. Ovaj puta za malo. To je velika prednost, taj igrač manje, ali vidite igra se 4 i 1 golman 5 i možete misliti kada na ovakvom igralištu ostanete samo sa 3 igrača u polju. Iako nije tako rijetko da i golman izađe van kao u polje igrati, to vam je nešto kao u hokeju. Obično pred kraj, 2 minute prije kraja, ekipa koja gubi igra sa 5 igrača, odnosno golman izlazi van, a ulazi jedan igrač koji je i golman. Zdravko Brkljačić, vođa uspinjača, odlučio se sada na onu najjaču obrambenu postavu. Tu je Dubravko Čapka, vidite ga upravo, zatim Mića Martić i otraga posljednji čovjek obrane Duško Popovski. To je sastav, to je trojka koja bi trebala još 2 minute i 30 sekundi obraniti gol uspinjača. Ovo su bili Livnjaci kojih ovdje u Zagrebu nema uopće malo. Čak što više ima ih dosta. Evo sada Mića Martića. Mića Martić, grub faul, to bi trebao biti žuti karton, da, i bit će žuti karton. Za Marina, za Darija Dubnjaka. Dario Dubnjak, žuti karton, sistem je takav da igraču se može dodijeliti 3 žuta kartona, s tim da je onaj treći automatski crveni karton i isključenje. Nakon 5 minuta kazne koju je zaradio Adem Zajmi može ući drugi igrač, međutim može ući tek u prekidu i vjerojatno će iskusni igrači uspinjače se snaći i napraviti nekakav prekid, izbaciti loptu u aut da budu ponovo brojčano ravnopravni Seljaku iz Livna. Ali za sada vrlo dobro i mudro igraju sa zadržavanjem lopte, a čudi zapravo ta neagresivnost Seljaka. Boje se kontre, jer tu su brzi, da, vjerojatno se boje kontre, jer tu su brzi, vrlo brzi Mićo Martić i Dubravko Čapka, koji takve prilike, kad im se ukažu, ne propuštaju. Evo vidite, već je prošlo 4 minute kazne, minutu još kazne za ekipu uspinjače. Za minutu će, dakle, ekipa uspinjače biti kompletna. Evo Miće Martića, koji je nešto bio ozlijeđen, bilo je pitanje da li će igrati i ja sam se prepao da je ovaj udarac koji je dobio Mićo Martić
da bi ga mogao izbaciti iz igre, ali na svu sreću nije, jer to bi bio još jedan hendikep. Mićo Martić je standardni igrač uspinjače i kažemo na ovoj utakmici prije za uspinjaču bio je najbolji vezani igrač. Sada još jedan napad, Dario Duvnjak, raspoređuju se igrači Seljaka. Tu je i Boro Matan, prilika i nema pogotka. Nema pogotka i još samo 36 sekundi do kraja kazne za uspinjaču, ali tu smo negdje već i na samom kraju prvog poluvremena. Vrlo je teško iz ovakvih situacija zabiti gol Josipu Goričanu, golmanu uspinjače. Kažem, on je vjerojatno ni sam ne zna koliko je malo nogometnih utakmica branio. Vrlo iskusan, možemo slobodno reći i najbolji golman, malo nogometni golman u zemlji, kada je zdrav naravno. Evo sada Popovski. I aut pokazuje Zdravko Jokić, aut za Seljak. 5 sekundi ostalo je do kraja kazne za uspinjaču i uspjeli su se po svemu sudeći obraniti, barem za sada. A u igru je ušao umjesto Adema Zaimija koji je dobio crveni karton, Nikica Miletić i kraj prvog poluvremena. Nikica Miletić vrlo brz, vrlo opasan, odličan tehničar. Pogodak prednosti nakon prvih 25 minuta za Seljak iz Livna. Mi ćemo se javiti na početku drugog poluvremena, a sada je vrijeme za jedan mali ekonomsko-propagandni predah. Jednom pozdrav svima vama, dragi gledalci. Vjerujete ako ste se sada uključili u naš prijenos trećeg prvenstva Jugoslavije u malom nogometu, finale uspinjača, malonogometni klub uspinjača, malonogometni klub Seljak iz Livna, rezultat prvog poluvremena 1:0 za goste iz Livna. Sudac Zdravko Jokić iz Beograda za nekoliko trenutaka daće znak za početak drugog poluvremena. Imali su prilike i Vinko Vukoja, vođa momčadi Seljaka, i Zdravko Brkljačić, vođa uspinjače, porazgovarati sa svojim igračima, dati im neke savjete uoči ovog nastavka. Podsjećamo još jednom, Seljak i uspinjače igrali su i prošle godine u Sremskoj Mitrovici finale prvenstva Jugoslavije. Tada je uspješnija bila uspinjača, pobjedila je sa 2:0. Ovdje u Zagrebu pred uspinjačinom publikom Seljak igra vrlo dobro, vrlo čvrsto i za sada vodi 1:0. Ako ste pratili prvi dio, vidjeli ste i isključenje, veliki hendikep za uspinjaču. Isključen je nakon jednog malog obračuna Adem Zajmi i uspjela se ipak uspinjača sa igračima manje obraniti do kraja prvog poluvremena. S ekipom koja je završila prvo poluvrijeme, uspinjača je nastavila, dakle na golu je i dalje Josip Goričan, vrlo sigurni Goričan, kod prvog tog jedinog gola nije mogao ništa. Tu su Duško Popovski, Dubravko Čavka, Nikica Miletić i Mićo Martić. Evo baš Miće Martića koji se bori sa Marijom Čorlukom, jednom od najopasnijih igrača Seljaka iz Livna. A za Seljak tu su još i Dario Duvnjak, pa zatim Boro Matan, na goru je Dalibor Perković i Ante Anić. Također standardna najbolja postava Seljaka iz Livna. Ekipa Seljaka odmara na klupi, možemo reći slobodno, svog najopasnijeg igrača Zvonimira Duvnjaka. Igra zato drugi, ne da igra drugi Duvnjak, Dario Duvnjak, koji je isto tako prilično opasan, ali još uvijek ne kao Zvonimir. Slobodan udarac za Dubravka Čavku iz uspinjače. Dubravka Čavka, vrlo dobro izvodite slobodno. Evo vidite, Popovski! Bila je to dobra šansa za uspinjaču. Htio sam reći da vrlo često Dubravko Čavka zna iz ovakvih situacija puknuti po golu i to vrlo, vrlo lukavo. Vrlo nezgodno. Ovaj puta je ipak dodao loptu do Popovskog koji opet ima loptu i daje loptu za Nikicu Miletića. Organiziraju napad, igrači uspinjače, pogriješio je Dubravko Čavka i lopta je za Darija Duvnjaka. U jednoj maloj analizi ovdje u poluvremenu zaključili smo da je možda malo jedan od glavnih igrača, jedan od najopasnijih igrača, zapravo dvojca igrača uspinjače, i Mićo Martić i Stjepan Pavlic, nisu bili tako opasni po gol Seljaka kao što to oni obično znaju biti, i zbog toga nakon one velike prilike Stjepana Pavlica uspinjača bez pravih izglednijih prilika za pogodak. Stjepan Pavlic odmara, vjerojatno ga čuvaju za kraj, ako ne uspiju izjednačiti. Sada se
ozlijedio Duško Popovski. Duško Popovski šepa, morat će van i sumnjamo da će nastaviti ovu utakmicu. Nadamo se da nije se radi o nikakvoj težoj ozljedi, možda je to ozljeda skočnog zgloba koja je vrlo česta kod igrača malog nogometa. Nije bilo nikakvog udarca, lopta ga je pogodila nezgodno, vjerojatno u dignutu nogu, ispruženo stopalo i okrenuo je vjerojatno zglob, a tu je i doktor Saša Janković, sin našeg proslavljenog sportaša, liječnika, nažalost pokojnog Gordana Jankovića, i ovdje Saša Janković pruža medicinsku pomoć svim ozlijeđenim igračima. Umjesto Duška Popovskog ušao je Mario Novak, dečko koji je igrao u Dinamu, u Lokomotivi, izvanredan obrambeni igrač, što ćete se i vi uvjeriti, dragi gledalci. Evo vidjeli ste Marija Novaka na dresu na broj 4. Bila je to skoro jedna greška tog Marija Novaka kojeg smo toliko ishvalili, ali tu su Dubravko Čavka i Goričan Josip na golu. vodstvo i dobra igra, kao da je sad dala i krila igračima iz Livna, i moramo iskreno priznati da su u ovim trenucima ne samo ravnopravan, nego možda čak i bolji suparnik na terenu. Seljak iz Livna igra vrlo, vrlo dobro, vrlo mirno. Ali sada će iz igre sigurno izaći Nikica Miletić, a u igru će ući opet Stjepan Pavlic. Opasni Stjepan Pavlic. Nadamo se da će imati više sreće nego do sada. Mi ne navijamo za uspjenjaču, nego omaklo se. Evo sada još jedne prilike. Dario Duvnjak i prekršaj na samoj liniji 6 metara. Da je bilo malo više unutra u kaznenom prostoru, bio bi to i kazneni udarac sa 7 metara. Ovako žuti karton za Josipa Goričana. Vrlo dobro je pao Dario Duvnjak. Ja ne vjerujem baš da je to bio tako jak sudar, ali i ti ljudi koji igraju mali nogomet, igraju veliki nogomet i vrlo dobro znaju odglumiti padove. Evo sada prilike za Marija Čorluku koji iz ovakvih situacija zna vrlo opasno pucati na gol i vrlo precizno, kažem, ovaj puta ispriječio mu se jedan od igrača uspjenjače. To je bila lopta za Boru Matana, ali Bora Matan je prenizak i prespor bio za ovu loptu, ili je možda lopta bila previsoka i prebrza za njega. Mićo Martić, evo... Ona najava koju smo najavili, odnosno ona izmjena koju smo najavili, ostvarila se i ponovo u igri Stjepan Pavlic. Upravo sada Pavlic s loptom i prekršaj sada kontrafaul sudi Zdravko Jokić zbog guranja, građenja Pavlica. Ostaje na duši Zdravku Jokiću. Stjepan Pavlic zadužen je za Krešu Tomislava, isto kao što je i Krešo Tomislav zadužen za njega, ali mislim da puno opasniji zadatak ima Krešo Tomislav nego Stjepan Pavlic. Pokušao je Čorluka, ali već je lopta bila izvan igrališta. Napad će organizirati ekipa uspjenjače. Dubravko Čavka izvodi aut i daje loptu za Marija Novaka. A Mićo Martić, i to je vrlo grub faul za žuti karton. Tako je, i to je žuti. To se i dogodilo. Tomislav Krešo, nismo vodili statistiku, ali čini mi se da je Tomislav Krešo već jednom požutio u ovom susretu. Ako se vrlo brzo ćemo to saznati. Ako nastavi i dalje čuvati Stjepana Pavlica, sigurno ćemo se dogoditi još koji put da ga ovako folira. Stjepan Pavlic, izvrsno, stativa! Sada sreća okreće leđa uspjenjači. Nakon one prilike sada i stativa zaustavlja udarac Pavlica. Pogledajmo još jednom. Fenomenalan udarac. Pogodila je lopta u nogu Miću Martića, međutim odbila se van igrališta. Nije se snašao Mićo Martića, nije se ni mnogo snaći, lopta je bila prebrza i prejaka da bi se dobro reagiralo u tom trenutku. Ponovo Dario Duvnjak. Pokazuje Mićo Martić sucu da ga je Dario Duvnjak vukao za dres. Vjerojatno je, nismo vidjeli, ali ono što sudac ne vidi, to neće ni suditi. Dakle, vrlo dobro to izvodi Dario Duvnjak. Treba i to znati, jel? Mićo Martić koji organizira sve napade uspjenjača. Skoro se. Evo Mićo Martića. Šteta, bio mu je unutra sam Stjepan Pavlic, ali bila je ovo i dobra pozicija za šut, tako da mislim da Mićo Martić nije pogriješio što je pucao po golu. Sada je ponovo u igri Zvonimir Duvnjak, strijelac za sada jedinog pogotka za ekipu
Seljaka. Izgleda da su iz ekipe Seljaka odlučili da bi možda bilo dobro da zabije još koji gol. Pokušaj još jednom Pavlica i prekršaj sada Stjepana Pavlica. Ovaj puta na Mariju Čorluki. A u dosadašnjem toku turnira vidjeli smo da Marija Čorluka može vrlo lijepo pasti i vrlo lijepo viknuti pri tome. Evo Mićo Martić je prekinuo napad. Sam je Pavlic na drugoj strani i nema... Pa nevjerovatno. Pa, pratili smo kompletan tok Kutije Šibica i moram priznati da nisam ni na jednoj utakmici vidio da Štef Pavlic promaši dvije ovakve prilike. Onu u prvom poluvremenu i ovu drugu. S tom razlikom da je na tim utakmicama ipak Štef Pavlic igrao cijelu utakmicu i bio zvijezda svoje ekipe. Alibi iz Sesuta. Božica Fortuna široko se sada osmijehuje momčadi Seljaka iz Livna. Sada još jednom Zvonimir Dubnjak. Ovaj pokušaj završio je izvođenjem lopte sa strane. Zvonimir Dubnjak. I Bora Matan ovog puta pored gola. Evo vidite Boru Matana. Dobro igra. Mićo Martić. Stjepan Pavlic petom za Marija Novaka, ali Mario Novak puno se bolje snalazi u obrani, tako je, nego u napadu. Čini mi se da nešto Mario Novak šepa, ozlijeđen je još od prošle utakmice. Lopta malo za publiku. Publika će sigurno loptu vratiti, a ne kao na velikom nogometu kada se često događa da publika ne vraća loptu zbog loše igre, ali mislim da dosadašnjim tokom susreta publika stvarno može biti zadovoljna igra sa vrhunskim mali nogomet. Pavlic, još jedna prilika za Pavlica. Ovo je bio pokušaj, kako to ljubitelji malog nogometa znaju reći, roll tunela, da se samo lagano gurne lopta kroz noge protivniku. Nije uspjela Čapka i blokira tamo Boro Matan. Boro Matan, šteta što Čapka nije vidio iza leđa, tamo s lijeve strane, Miću Martića, koji je bio sam. A teško bi mu mogao dodati tu loptu jer je bio leđima okrenut, ali malo mašte, malo igranja petom, malo Brazila ne bi škodilo. Još jednom Pavlic. Izvrsni Pavlic. Martić i teško se prolazi. Tomislav Krešo i ostali iz obrane Seljaka igraju vrlo sigurno i čvrsto. Sada je pokušao i Pavlic odigrati svoju ulogu na ovim daskama. Prošlo je negdje oko 8-9, možda 10 minuta. Kažemo, nemamo ovdje na semaforu vrijeme, tako su pravila. Mjerodavno je jedino vrijeme. Čapka! Dobro se oslobodio, dobro se napravio prostor za šut. Šutnuo je loptu prema golu, ali za malo sa strane. Kažem, sigurno igrači uspjenjače znaju sve o golmanu Perkoviću Daliboru. Ono što sam ja primijetio kod njega u dosadašnjem toku turnira je da uvijek se izvali na parket, uvijek leže dole i ostaje mu gornji dio gola prazan, a igrači uspjenjača do sada su uglavnom sve pucali po zemlji. Vrlo mu je teško dati po zemlji gol. Evo vidite, sada je bio jedan lagani sudar Miće Martića i Marija Čorluke. I razgovor ugodni sa sucem Jokićem. A vidjeli ste prije nekoliko trenutaka i sada još jedna lijepa prilika. Pokušao je ponovo Boro Matan, ali nije bio precizan. Vidjeli ste za trenutak Zdravka Brkljačića koji je ustao sa klupe i još jedan sada pokušaj Pavlica. Zdravko Brkljačić, vođa momčadi uspjenjače, ustao je sa klupe i polako počinje raditi i nervoza. Mario Čorluka i ništa. Jako je teško stizati rezultat, puno je lakše sada igrati igračima ekipe Seljaka iz Livna nego ekipe uspjenjače koja mora stizati rezultat. A to je Nema prekršaja, kaže Zdravko Jokić. Iako ga je bilo, po mojoj ocjeni sad. Mario Novak. Uspjenjača mora igrati vabank. Uspjenjača mora dati sada sve u napad, a to je Boro Matan. Ponovo prilika, siguran je Josip Goričan. Sada se opustila se obrana uspjenjače. Možda bi trebalo nekoga promijeniti. Možda bi trebalo promijeniti nekoga u obrani.
Stjepan Pavlic, vidite ga ovdje na centru. I sada u igru ulazi, ja mislim da je to prilika, ušao je u igru sada i Zvonimir Duvnjak. Dakle, shvatili su Livnjaci da sada imaju priliku, da je koncentracija u obrani uspinjača malo popustila, a to je u svakom slučaju prilika za Zvonimira Duvnjaka da pokaže što zna, da pokaže svoj osjećaj za prostor i loptu. Sada Tomislav Krešo ipak je dosudio Jokić prekršaj Krešer nad Pavlicom, Mićo Martić, Pavlic, Martić, velika prilika. Faul, ništa nije sudio Jokić, opet, ništa nije sudio Jokić. Čavka, ali sada se čuje fučkaljka suca Jokića, bio je prekršaj. A ja vjerujem da ste malo prije čuli komentar iz publike na njegovu odluku. Dubravko Čavka, gledajte sad. Loše. U blok Zvonimiru Duvnjaku. Dario Duvnjak, jedna bratska kombinacija i lopta odlazi u aut. Ipak je to lopta za Uspinjaču, a sada u ekipi Uspinjače igra i Adamić Dejan. Evo izlazi za Livnjake i Dario Duvnjak, ušao je nazad Mario Čorluka koji se vrlo malo odmarao. Dakle, evo Adamić daje loptu do Čavke. Odlični Čavka, odlični Čavka. Ovo je također jedno od pravila, lopta je Dejan Adamić i nema povrata. Kada golman izbaci loptu, to je također udarac iz kuta. Nezadovoljan je Stjepan Pavlic, nema pogotka, imao je dvije velike prilike, ali bez pogotka danas u ovom susretu. Sada je sudio faul na Mariju Čorluki, sudac. Dakle, svaki kontakt sa Marijom Čorlukom, svaki kontakt koji imaju igrači Uspinjače sa Čorlukom je faul. Što nije slučaj kod igrača Uspinjače. Mislim da sada u ovih zadnjih nekoliko minuta sudaci nema baš ujednačen kriterij. Pavlic. Pavlic je najjači s loptom u nogama. Fenomenalni Pavlic! Pravo u glavu Dalibora Perkovića. Mario Čorluka. Nije bilo prekršaja, aut za Uspinjače. Ali je Mario otvorio usta i viknuo kao da je prekršaj. Koliko je još otprilike? Još otprilike 10-12 minuta do kraja ove utakmice. Temperatura u gledalištu na terenu raste. Uspinjača pokušava, tu je i tu su i mnogi kolege, tu je i, vidjeli ste za trenutak, Davora Šukera, pa naš eminentni nogometni komentator Tomislav Židak iz Sportskih novosti. Sada jedan prekršaj na Mići Martiću. Ne znam zašto ne igra Jerko Grubišić. Jerko Grubišić je vrlo opasan. Jedan od najboljih igrača Uspinjača. Ne tako opasan. Lopta za Livnjaka. Zvonimir Duvnjak izvešće ovaj aut. Vrati loptu nazad do Anića. Anić za Marija Čorluku. Marija Čorluka nazad svom golmanu koji će vjerojatno dati loptu. Nismo mislili da su Zvonimiru Duvnjaku, ali prekršaj Duvnjaka na Mariju Novaku. Obično je Mario taj koji radi prekršaj, ali vidite, moguće i da se na Mariju Novaku napravi prekršaj. Dobro je istrčao sada Mario Novak, htio je presjeći ovu loptu, međutim nepropisno se zagradio Duvnjaka. Sada ide Tomislav Krešo i Zvonimir Duvnjak. Zvonimir Duvnjak i brani Josip Goričan. Vrlo neugodan igrač Zvonimir Duvnjak. Lopta nazad za Marija Čorluku. Mario Čorluka će prevariti Miću Martića, ali Miću Martića nije baš tako lako prevariti. Mario Novak za Miću Martića. Sada opet Mićo Martić i Mario Čorluka. Mićo Martić i nisu se razumjeli igrači Uspinjača. Evo sada se, kao da me čuo Zdravko Brkljačić, u igru ulazi Jerko Grubišić, a izašao je Štef Pavlic. Tu je to Anić Ante, očajnički, ja ne znam, pokušaj da iz daljine ugrozi gol Josipa Goričana.
Mićo Martić, opet Mićo Martić, evo tog Jerka Grubišića, Jerko Grubišić za Marija Novaka, Mario Novak i Jerko Grubišić. Mićo Martić. Jerko Grubišić, vidite, Mićo Martić je čas lijevo, čas desno. Adamić Dejan je u sredini. Mićo Martić, ali ne... nema tu sada Stjepana Pavlica. Sada da je ovdje bio Stjepan Pavlica, on bi sigurno bio u šestercu i onda bi ovo bila opasna situacija za Livnjake. Ovako, samo aut za ekipu uspinjača. Adamić. Na desno do Jerka Grubišića, lopta je izašla van, vidjelo se to i odavde. Prolazi vrijeme, Seljak iz Livna vodi 1-0. Još po prilici 9-10 minuta do kraja finala trećeg prvenstva Jugoslavije u malom nogometu. Stalni napadi uspinjače, međutim nema pogotka. Ne uspijevaju realizirati, sada se ponovo u igru vratio i Dubravko Čavka, ne uspijevaju Zagrebčani realizirati ovu terensku nadmoć. Čavka. Novak. Mario Novak. Mario u konstrukciju, bit će to mrtva lopta. Pogodila je lopta konstrukciju i lopta, vidjeli ste kako je Jokić bacio loptu. Opet je u igri tu i Dario Duvnjak koji je napravio faul. Sad su u napadu opet igrači uspinjači Mićo Martić i Jerko Grubišić. Prolazi, nema prekršaja ovog puta, sada Čavka. Dobro se ogradio tamo Ante Anić. Aut za uspinjaču, za Dubravka Čavku. Dubravka Čavka. Unutra je, evo, Jerka Grubišića. Jerko Grubišić, ovo bi moglo biti opasno. Jerko Grubišić je vrlo opasan 1-1. Međutim, odlučio se da loptu vrati Mariju Novaku, a već je lopta kod Miće Martića. Evo opet kod Marija Novaka. Čavka. Odlično, Čavka! Odlično i faul! Faul na Dubravku Čavki i žuti karton, ali... Vidjet ćemo... Bilo bi bolje da se to dogodilo u šestercu. Da li je to za ekipu uspinjača? Dario Duvnjak, ali krenuo je ka kartonima, posegnuo je rukom u džep, ali nema kartona. I kakva je ovo sada bila intervencija Dalibora Perkovića? Refleksom je skinuo ovaj udarac, obranio ovaj udarac Miće Martića. Jerko Grubišić, Mario Novak, neće pucati. Mićo Martić. Samo za Jerka Grubišića, ali Jerko Grubišić je bio iza Ante. Novak. Sada još jednom ulazi Stjepan Pavlic, izlazi Grubišić. Pavlic je u igri, ide Čavka. Sam Čavka, udarac Čavke ponovo pored gola. Nema pogotka za uspinjaču. Nema pogotka i nema sreće. Time out. Sada pokazuju na klubi, vidite ga ovdje u trapericama i majici Željko Sudi, jedan od ponajboljih igrača uspinjače, koji nema pravo nastupa jer igra profesionalno mali nogomet u Italiji. I peti igrač na gol za uspinjaču, odnosno tamo u obranu, sada ulazi Duško Popovski, nema na golu Josipa Goričana. Sam kraj utakmice uspinjača pokušava, da li nemoguće? Popovski. Još 5 minuta do kraja, još oko 5 minuta do kraja. Dakle, dogodilo se ono o čemu smo vam pričali, zamijenili su golmana, uveli igrača, ekipa uspinjače i probat će sada sa 5 igrača u polju izjednačiti, a eventualno napraviti i nešto više. Čavka, odličan udarac. Je to Mićo Martić. Vrlo brzo se na gol vraća Duško Popovski koji je najbolji golman među igračima. I sada jedan mali nesporazum, Zvonimir Duvnjak, pa sada pokušava tamo Boro Matan. Mario Novak čeka da Boro Matan izvede aut. Evo ga Mario Čorluka, opasni Mario Čorluka koji zna vrlo jako popaliti po golu. I vjerojatno će to pokušati sada igrači Seljaka iz Livna, jer Duško Popovski je
možda najbolji igrač, ali nije daleko od toga da bude pravi vratar u malom nogometu, ipak sada lopta za Uspinjaču. A u međuvremenu je žuti karton za Zvonimira Duvnjaka. Nisu izveli u roku od 4 sekunde slobodni udarac i lopta je dodijeljena ekipi Uspinjače. Dubravko Čavka, evo tamo Stjepana Pavlica koji se šulja oko gola Daribora Perkovića. Pogledajte na drugoj stativi, tamo Stjepan Pavlic. A na ovoj ljevoj stativi Mićo Martić. Dakle, opkolili su sada gol Livnjaka, igrači Uspinjače. Evo vidimo Zvonimira Duvnjaka. I sada velika prilika sada za Seljaka. Skinuo je ovo Mario Novak, vrlo požrtvovno Mario Novak, moglo je sve biti riješeno. Presjekli su Livnjaci ovu akciju Uspinjače, ali Mario Novak skida, sada još jedna prilika. Mario Čorluka. Da, opet je on viknuo, ali ovaj puta sudac nije... Aut za Uspinjače. Ne, prekršaj je ranije dosudio Jokić. U svakom slučaju novi napad. Još 4 minute do kraja. Mićo Martić, Popovski. Ovih 4 minute je neslužbeno... Opasno! Biće još jedna mrtva lopta. Odbio je sada Dalibor Perković. Štef Pavlic i Krešo Tomislav. Da vidimo ko će biti bolje u ovom buliju, malo nogometnom buliju. Bila je lopta izgleda vani, nismo dobro vidjeli. Aut za Krešu Tomislava. Gotovo, kažu navijači Seljaka. Pa ja baš ne bi bio tako siguran kada je u pitanju ekipa Uspinjače. A da je Sada ekipa... velika prilika i Tomislav Krešo preko gola. Ne, nema semafora. Nema semafora. Službeno vrijeme zna samo sudac i zapisnički stol. Ponovo odbrojavanje navijača. Pavlic. Drama u završnici ovog susreta. Dalibor Perković lovi loptu i pokušao je dati gol. Ali bit će to faul za ekipu Uspinjače koji je napravio Dario Duvnjak. Popovski, Mićo Martić, Stjepan Pavlic na drugoj strani. Pavlic ima loptu i gotovo! Kraj utakmice, neizmjerna radost sada ovdje u kutiji Šibica. Seljak iz Livna je treći prvak Jugoslavije u malom nogometu. Kutina je na prvom prvenstvu, Uspinjača na drugom prvenstvu pobjedivši Seljak iz Livna sa 2:0. Ovdje u Zagrebu na trećem prvenstvu koje je organizirao malo nogometni klub Uspinjača uz visoko pokroviteljstvo Nogometnog saveza Hrvatske. Seljak iz Livna revanširao se za prošlogodišnji poraz i postao treći prvak Jugoslavije u malom nogometu. I spomenimo i to, ovo je prvenstvo bilo vjerojatno najbolje organizirano do sada. Bili su ovdje i Ante Pavlović, generalni sekretar Nogometnog saveza Jugoslavije. Pregršt pohvala za organizaciju, za suđenje, nikakvih zamjerki nije bilo. Možda će Uspinjača nešto prigovoriti Zdravku Jokiću za ovu utakmicu, ali ne treba. Jer i ovdje je suđenje bilo vrlo dobro, tužno lice Duška Popovskog i jasno velika radost za igrače iz Livna. Najveći uspjeh ovog malonogometnog kluba.